kuću sam kupila od ljudi koji su je napravili 1960. godine, a ja je kupila 2007. godine i uselila se 2008. godine. Od tada imamo problem podzemnih voda, nadzemnih voda, kiša i moje se dvorište spustilo negdje od metar i pol do dva. Niko na to nije reagovao, nismo imali ni jednu razumnu riječ prema općini ili vodovodu ili mjesnoj zajednici, tako da smo mi to godinama trpjeli i prije par godina se ukazala prilika da nešto možemo početi raditi velikim cijevima, postavljenim duž cijelog potoka, zaštitili svoju imovinu od podzemnih voda, jer nam je stan u prizemlju bio sav u poplavi, podrumi su bili plivali vodom. Znači, sama sam morala nešto da preuzmem i počeli smo da gradimo. Da, mi smo gradili i radili do 2000, znači, krajem 19. godine je došlo opomena da mi to sve rušimo. Naravno, nisam rušila jer nisam imala razloga. Izašao je geometar koji izmjerio našu površinu zemlje, dvorišta, ograde, pogotovo vanjske ograde, gdje nismo izašli ni jedan centimetar. Oko moje kuće su sve kuće sa klizištem, koje su uglavnom napravljene skoro i bespravno. Međutim, meni je ipak došli da ruše, s tim što ja posjedujem rješenje, a rješenje je pravosnažno. A u meni u rješenju, jučerašnjem koji sam ja dobila, piše da nije u redu dokumentacija. Znači, a ovdje fino piše rješenje pravosnažno. S tim što je inspektorica Sanela Kamenica dobro meni sjela na kičmu i veliki mobbing vršila već mjesecima na mene, poslala je, znači, Sarajevo Gaz 26.1. kako je došlo to rješenje. Isti dan su došli vodovod i Sarajevo Gaz da isključe vodu i plin. Ja plaćam plin za cijelu ovu moju zgradu 800 maraka i redovno plaćam. Nije bilo razloga da se isključi, što je jako sramotno od naše općine, naše inspekcije. Prema meni, građanki, molila bi sve građane koji danas gledaju ovo i slušaju ovo što ja govorim, znači da se obrate upravo ovako ovoj redakciji koja se jedina odazvala na moje pozive, da ako imate sličan problem ili isti, da se javite, da mi reagujemo, građani, jer dokle god čutimo i trpimo mobbing i pustimo da rade, stavimo uši, čepiće i katanac na usta, mi ćemo uvijek biti donji i nikad nećemo, naš će moći da kupe uvijek za vreću krompira, što je jako žalosno.